Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo učiti o jačanju vaše inicijative kroz dramsku umjetnost. Počnimo. Preuzimanje inicijative je sposobnost prepoznavanja nečega što treba učiniti i postaviti se prema tome. Snažna inicijativa pokazuje osjećaj ambicije, samosvijesti, učinkovitosti, razumijevanja. Sve su to danas poželjne osobine. Bilo da te vještine vježbate u društvenom kontekstu ili profesionalno, snažna inicijativa pretvorit će vas u uzor. Postoje mnoge metode preuzimanja inicijative i mnoge od njih mogu se poboljšati kroz umjetnost improvizacijskog kazališta, što se često naziva improvizacija. Ovaj oblik kazališta je mjesto gdje je većina ili sve od onoga što se izvodi neplanirano ili nepisano, a nastaje spontano od strane izvođača. Ako pokazivanje inicijative znači raditi stvari bez da vam se kaže, vidjet ćete zašto je improvizacija dobar način za vježbanje. U nastavku je prikazana jednostavna improvizacijska vježba koju možete raditi u grupnom okruženju. Svatko treba pronaći mjesto na pod i čučnuti. Vježba zahtijeva od svih da se pretvaraju da su komad kukuruza i da zamisle da je pod velika tava. Cilj ove vježbe je napraviti kokice. Trebali biste se ponašati kao da se tava polako zagrijava i kako se tava zagrijava, kukuruz će početi skakati. Da bi iskočili, polaznici moraju skočiti, pljeskati rukama i reći pop. Iskakanje bi trebalo početi postupno, a zatim se povećavati baš kao i u stvarnom životu. Koristite svoju individualnu inicijativu kako biste osigurali da kolektivno iskakanje počinje, da se povećava i završava kako treba, bez verbalne komunikacije. Kao simfonija kokica, ali bez dirigenta. Priprema, pozor i skoči! Nadamo se da ste uživali u današnjoj vježbi. Kako biste saznali više, posjetite web stranicu projekta Art School.